Rory? O ne, Gabrazela vratila se! Stara, vidiš li nešto? Gdje je Gabrazela? Vidjeli smo nešto gore. Gdje je Rory? Čula sam kako viče. Rekla bih da je vjerojatno već zarobljen. Zarobljen? Što ćemo sad? Čovječe! Ne, ovo nije stvarno. Zaustavili smo ju. Jahači, priprema! Pokaži se, Gavran. Što? Ma daj. Rory! Nitko se neće ljutiti ako ga sad opalim, ha? Samo ako mogu i ja. O, ma daj, šalim se. Trebali ste se vidjeti. Možda ne i vi, gospođice Furio. Sad možeš izaći, Olujo. I mislila sam da su klimatski obrasci neprirodni. Sjajna šala, ha? Ide u najboljih 10. Možda i 5 zbog specijalnih efekata. Rory Carmichael, sad si pretjerao. Već sam se naviknula na tvoje psine, no prouzročiti ovoliku paniku kolegama zbog zabave? Mislio sam da će nam dobro doći nakon toliko mrkolije. Tvoj dosije iz vladanja svakim je danom sve dulji. Učionica puna želea koji stalno bubri. Puštanje koji crva u ventilaciju, premazivanje sedala jednoroga vječno ljepljivom sluzi. Mislila sam da ću zauvijek ostati na grani. Ne da mi je ta ideja skroz mrska. Pružila sam ti mnogo prilika, no očito je da nisi dovoljno ozbiljan da nastaviš studirati na ovoj akademiji. Ozbiljno? Mogu ja to? Gledajte. Jako mi je žao, no... Rory, upravo si izbačen s Jednoroške akademije. Što? Izbačen? Ali, ravnateljice! Spakiraj se. Odlaziš odmah ujutro. Zasad, sve u krevet. O, Rory, Safirni dom neće biti isti bez tebe. Soba je moja, trebam drugi ormar. Izgleda da više neće biti kasnonoćnih partija. Ovog si puta trebamo malo smiriti strasti. Sad ćeš morati smišljati nepodopštine za nas oboje. Sofija! Ostali su na satu. Ne vjerujem da ovo govorim, no ovaj put sam stvarno pretjerao. Svakog trenutka će me izbaciti odavde. Ovo je možda zadnji put da... Oprosti mi za sve. Misliš da mogu? To zvuči kao izazov. Šaljivđio. I ti meni. Ček, Olujo, voda je čudna. Tko je bacio bobice u vodu? Stare super trule bobice? Opa, to nisu bobice. To je mrkolija. Mrkolija! U štali, mrkolija! Gospodine Carmichael, nisam li objasnila što mislim o vašim psinama? Nije psina. Ozbiljno, mrkolija je u štali. Oluja i ja smo ju vidjeli. Umalo ju je popila. Ne bih se šalio s time. Dajte, ravnateljice. Da vidim. Evo, jako mi je žao, ali rekoh vam. Ali kako je mrkolija dospjela ovdje? Pazite! Udaljite se! Gospođice Prašuma, što je? Ove cure su taman htjele pustiti svoje jednoroge da se odmore, no... O ne!
Gore je nego sam mislila. Rory! Oluja! Nije smiješno! Rory! Jeste nestali? Rory! Moraju biti negdje ovdje. Nastavimo! Rory? Hvala zvijezdama. Dobro si. Možda sam progutao koju čarobnu ribu, no dobro sam. Hvala na spašavanju. To je bilo sjajno, Rory. Au. Nemoj to ponavljati. Tako mi je laknulo da ste dobro. To je bilo nevjerojatno opasno. A upravo zato smo vam i rekli da ostanete na sigurnom u školi. Mogli ste poginuti. Ali nismo. I pritom su Rory i Oluja izvukli Merkolin iz vode i spasili Zvjezdano jezero. I otok jednoroga. I sve jednoroge. Naši junaci. Onda pretpostavljam da im treba čestitati. O, pa, to mi je posao. Mislim, jesam li još uvijek zaposlen? Zbog tvog junaštva nema nam druge. Službeno ste ponovno studenti Jednoroške akademije, gospodine Carmichael. Stvarno? Ako obećaš da ćeš ozbiljnije shvatiti svoje studentske obveze. Da! Hvala, ravnateljice, potrudit ću se. Drago mi je to čuti, Rory. No, mogu li sad... Da. Jesi li čula? Vraćeni smo! Daj mi taj slatki jednoroški pet! Totalno, trebamo proslaviti. Mislim, preživjeli smo golemi mrkociklon je prilično dobra tema za parti. O, imaju li patuljanci sastojke za sendviče? Rapsodija bi mogla srediti mjuzu, no moramo popričati o playlistu. Odlično. I dok sloboda jest slatka, nama treba mnogo više. Moram skupiti snagu. Odvedi me k njima. Sofija, čekaj! Digla sam se super rano da ti napravim poseban. Tako mi je drago što si dobro doručak. Hvala, Ava. To je baš lijepo. Nema frke. Drago mi je da mogu nešto, posebno zbog jučer. Toliko sam se brinula za tebe. No, nisi mi rekla ni gdje ideš, ni što kaniš. Znaš, ja bih ti stvarno pomogla da si mi rekla. Mislim, najbolje smo prijateljice i zaklele smo se. Da, kriva sam. Malo sam se zanijela i zaključila da mogu sama. S Rorijem? Iskreno, on se samo pojavio. Dobro. Upravo si. Oprosti, poradit ću na tome. Radim na tome. Dobro, ne gledaj me tako. Samo te to tražim, draga. Jutro, Leila! Hej. Jutro! I ispričaj sve što se dogodilo jučer. Baš sve. Mislim, znaš sve bitne dijelove. Pa, osim jedne stvari. Prošli smo pored čudnih stabala koja govore. Znala sam da govore, no meni ne odgovaraju. Pa, ova su mi rekla da me vizija čeka ispod vode. Ono što to uopće znači? Stabla koje govore. Ta se zovu šaputave vrbe. Izgledale su vrbasto i definitivno su šaputale. Šaputave vrbe su drevna stabla čije se korijenje proteže po cijelom otoku. Tako da znaju sve što se ovdje događa i nikad ne zaboravljaju. Pomalo jezivo. Ali pomalo i cool. Sigurno su ti imale nešto važno za reći, Sofija. Ali to nema smisla. Vizija te čeka ispod vode? Merkolija je jedino što sam jučer vidjela u vodi. Možda su mislile na drugačiju vodu. Na otoku je mnogo čarobnih tajni.
Moram provjeriti. Pronaćem li još jednom tvoje znojeve boksačke rukavice u dnevnom boravku? Ostavila sam ih tamo nakratko radi sklekova, Valentino. Mir. Dobro jutro, učenici. Danas ćemo proći neke teorije o evoluciji suđenice. Što? Nema dobrodošlice za staru prijateljicu? Ne, ti nisi živa. Mislila si da si faca, ha? Pobjedila si kraljicu Mrkonije? Nažalost, još sam tu. Ustavite ju! Koji naivci! Koristite mrkolj kao smiješnu bižuteriju, a nemate pojma koliko je zapravo moćan. Blesavi ste i presamouvjereni, baš poput tvog oca. Sofija, ne slušaju! Ava, ne miješaj se! Da, ne miješaj se! Hej, odbi, trolino! Drsko, ja nisam trol, nego div! Briga me! Ne znam kako si se vratila, no ne ostaješ. Što ti je? Ne možeš me srediti svojom Mrkolijom? Pripazi što si želiš. Što je? Ne sviđaju ti se naše čarolije? Pazi! O, bok vam! Spasili ste nas! Sjajno! Nemoj da zažalimo. O, ma daj, bez mene bi akademija bila tako blijeda i pusta. Ljudi, Sofija nas treba! Nije u punoj snazi. Sad ju možemo srediti. Dragulj! Izvolite vaše šefovstvo. Imamo ono po što smo došli. Sve ostalo je gubitak vremena. Vrati se i boli, kukavice! Vidimo se uskoro. I Gavranzela se vratila. Ravnateljice! Gospod Vratić! Joj, gdje su učitelji kad ih stvarno trebaš? Da, baš čudno. Osim, možda me žele iznenaditi kipom mene kao junaka. Daj, za to bi im odavno trebale tvoje mjere, zato sam ja svoje dala pri upisu. Zaboravite učitelje, gubimo vrijeme. Što više Gavranzela stigne upiti Mrkolija, to će biti opasnija. Moramo ići sad. Sofija, mislim da to nije... Naravno, ti ne želiš ići. Sad je slaba. To je prilika za napad. Ja mislim da prvo treba reći učiteljima, pa smisliti plan, zatim koji krug taktičke simulacije. Ozbiljno, Lejla. Taktička simulacija je ozbiljna stvar. Ravnateljice, gospođice Furija, imamo lošu vijest. Znam sve o kipu i iznenađenje je propalo. Dobro je što prihvaćam. Konačno! Gdje ste bili? U našim učionicama. Predavali smo, kao što i trebamo. Pa, valjda smo trebali početi tamo. Što se to točno događa? Gavranzela, vratila se. Što? Nemoguće. Moguće. I svakog trena postaje sve jače dok mi ovdje gubimo vrijeme. Javit ću ostalima. Slijedimo vas. Apsolutno ne. Ostaćete unutra na sigurnom. Što?
Zašto je plan uvijek takav? Već smo se borili protiv nje. Da, i pobjedili ju. Pa dok se nije vratila. Pustite nas, pomoći ćemo. Ne, preopasno je. Ovaj put će biti još opakija. Tko zna za što je sve sposobna. Vrijeme ističe, Evelin. Mi ćemo obraniti školu, no vi morate ostati na sigurnom i to unutra. Ne, to nikako neće ići. Da, riješila se vaše prijateljice, sad će se riješiti i vas. Što si učinila Sofiji? Izgleda da smo zapeli između Čekića i Mrkoroga. Sredi ih! To, Grano! To! Kako mi je drago! Dobar dečko. Drske budale! Gdje je Una? A gdje ste vi? Mi bježimo, zar ne? Mislim da bi trebali. Furija se ne povlači. Moje nasljeđe je... Nevažno ako smo pritom okamenjeni. Ne možemo ih ostaviti ovakve. Nećemo. Hoćemo. Zasad. No vratit ćemo se s planom. Pomoći će nam! Nisu vrijedni truda. Imamo što želimo. Akademija je moja! Zvijezdo! Zašto si me dovela do zdenca vizija? Već sam potrošila svoju priliku. Besmisleno je. Stani! Neće ići. Moramo natrag na akademiju. Nema ničega. Samo voda, samo voda. Molim te. Idemo kući. Ček, već sam imala viziju. No ne i ti. To si mi pokušavala reći. Zvijezdo, sjajna si. Valjda ću opaliti. Sofija, zvijezdice moja. Pa, gotovo je. Ne predajemo se. O, što ćemo? Što Rory radi? Očito trebamo novi dom, pa ga gradim. Ovo je naš dom, dobro? A ti, Olujo, izgradi novu štalu tamo. A da se usredotočimo i pokušamo smisliti kako spasiti svijet? Evo plana. Ne mogu biti najbolji jahač jednoroga svih vremena ako jahači više ne postoje. Vraćamo se istog časa. Otkad si ti šef? Oduvijek, jer sam rođena superiornija. Pa, dobro, ne vjerujem da si to rekla. Zašto te istina toliko vrijeđa? Hajde, ljudi, Tvoje ponašanje je uvrijedljivo. Trebate li zidove? Oprostite. A i krovovi su precijenjeni, zar ne? Ne misliš da je točno, zar ne? O Sofiji? Da,
Ona i Zvijezda su dobro. Ali gdje su? Sofija, Zvijezda, nevjerojatno! Nisam mislio da ću vas opet vidjeti. To si stvarno ti. Znala sam da to nije bila samo vizija. Ti si. I dobro si. Gdje si? Pronaći ćemo... Ne, Sofija, ne možete. Tako treba. Baka Ružmarin je uvijek govorila. Briga i timar osnažuju par. Ma daj, bit ćeš baš slatka. Hej! Shvaćam. Onda prirodan luk. Sjajne pleterice. Sve je lakše uz pletenice. Hvala! Zapravo mi je Sofija pokazala kako se rade i vježbala sam i... Zapravo, nisam sigurna sviđaju li mi se. Pa, sjajnih mogućnosti je mnoštvo za izabrati. Rapsodija voli francusku pletenicu. Ne brini, Grano. Znam još slađe pletenice. Da. Mogu li me opet izbaciti? Jer ova napetost je puno gora. Šala, mala. Ne za napetost, to je zaista koma. Gospođice Ružmarin, možete li mi pokazati kako da se istimarim iz ovog razgovora? Što? Lila, popričaj s njima. Ja? Neće ići. Rješavanje sukoba mi ne ide. Dobro. Hej, mogu posuditi malo tvog blisto spreja? Imam ja! Moj recept. Super blistavo. Pitala je mene. Ne trebaš se miješati u svaku situaciju. Nisam znala da je pomaganje prijatelju miješanje. Što kažeš, Ledena? Moram ići ondje i počešati ju. Rekoh ti da nisam za to. Moj red. Sad je dosta. Možete li se zagrliti i nastaviti dalje? To je vaša stvar, zar ne? Grljenje? Ne gledaj mene. Ovo je bolje od njegovog klasičnog Blistavog doginog prijateljstva. Bljak. Možemo li se usredotočiti na timarenje? To bi trebalo opustiti i vas i jednoroge. Žao mi je Ave. Pokušavala je pomoći. Ave, Sofija je tako je otrgnuta od duha svog tate. Duha? Mislio sam da je to kao neka poruka iz njezine podsvijesti. Vjeruješ u duhove? Ti ne. Što se vas to tiče? Njihova stvar. Pa što ako žele zauvijek mrziti jedna drugu? Možda nemaš srca, Valentino, no mi ostali osjećamo nešto zvano razumijevanje za Avu. Misliš Sofiju? I ti, Lejla? Zar sam samo ja u timu Ava? Ma znaš, Sofija vjeruje da je nekako stvarno razgovarala s tatom. Ne da vjerujem da jest, ali ona vjeruje u to. Da, i to je malo teško za oprostiti. Ljudi, pažnja! Jednorozi se neće sami istimariti. Dobro, jahači, sat je gotov. Želi li itko brati sa mnom cvijeće za novi blisto sprej? Imam ideju za novi recept koji želim isprobati. 2 riječi, purpuran je. Vrlo rado, ali obećali smo da ćemo kasnije na jahanje sa Sofijom. Ja ću brati cvijeće s tobom, Ava. Sjajan sam u tome. Ne, u redu je. Jahanje zvuči super. Možemo li i mi? Obećavam da ću, nađeš li se u frci, pretpostaviti da si na novom super tajnom zadatku i neću pomagati. Ava, trebam prostora. Ne brini, smirit će se. Ako ti je tako lakše, ja sam tim, prati što se događa s udaljenosti i pritom se zabavljaj. Hvala. Nema na čemu. Mislim da nije osobno. Pa, ne zapravo. Kad smo sinoć poharali kuhinju, Sofija je djelovala više utučena zbog tate nego ljuta na tebe. Mrak,
njenim tatom, a ona ode u krivožder bez mene? Da. I jahanje. Idemo onda, ha? Vidimo se, bok! Hvala, Grano. Sve će biti u redu. Treba li joj prostora? Onda će ga i dobiti. Juhu! Ne mogu vjerovati, zvijezdo. Biti ovdje je kao san. Hajde, želim sve vidjeti. To! Ovo je nevjerojatno. Opa. Markolija! Zvijezdo, čekaj! Uspori! Čekaj me! Hej! Tata? Tata! Sofija! Ne mogu vjerovati. Što ti radiš tu? O, zvijezdice moja, nedostajala si mi. I ti si mi nedostajala, zvijezdo. Gabrazela, to je nemoguće. Zbogom! Jahači jednoroga! Tata, ne! Sofija, moram ti nešto reći. Tata! Buđenje, Sofija! O, opet ružan san? Da, znam da tate nema, ali bio je tako stvaran. Ovaj put mi je rekao da mi mora reći nešto važno i Gavranzela je bila tamo. Fuj! Ali to je samo san. Zvijezdina čarolija je okamenila Gavranzelu. Ona i Markolija su gotove. Žao mi je. Znam da voliš biti jahač jednoroga, no sigurno nije lako kad te stalno nešto podsjeća na tatu. Želiš pričati o tome? Zato imaš prijateljice. One najbolje, zauvijek, zapravo. Hvala, no trebamo se spremiti za sat jahanja. Evo me odmah, stara! Šta misliš da ćemo danas raditi na jahanju? Skokove? Utrke? Netko je spomenuo utrke. O, ja sam za. Pa ja nisam. Još uvijek se učim ispravno sjediti na konju. U glistovniku piše da trebam razmišljati da sjedim u sedlu, a ne na sedlu. Previše razmišljaš, Leila. Moraš to osjetiti. Lako je to tebi reći. Ti kao da si rođena jašući konja. Naučit ćeš, samo polako. Polako. Grozan savjet za utrke. Ni ne znamo hoćemo li se utrkivati. Uvijek je neka utrka, znaš? Prvo mjesto stižem! Rekoh vam, prvakinja!